Goni bandu preko Drine. Nemaj, kažu, bilo je. Ovo je izravna obavijest za povijest. Nakon jučerašnjeg blistavog uspjeha zvanog Bosansko Grahovo, danas isto tako blistav ulazak hrvatskih snaga u Glamoč. Dogodilo se to upravo sada u 9 sati 29. srpnja 1995. godine. Valja to zapamtiti. Najprije čujemo što vojnici, svakako najzaslužniji za ovaj uspjeh, kažu. Recite, koja ste vi postrojba? Postrojba za postrojbe namjene Gavran 2. Ja mislim da je ovo samo jedno dešava u povijesti. Ovo je najveći uspjeh HVO-a do sad u Domovinskom ratu. A mi sigurno da možemo i više, i jače, i bolje. Zapovjednik Hrvatskog vijeća obrane, general Tihomir Blaškić, u trenucima slavlja sa svojim vojnicima posebno ističe. I u svakom slučaju naši pripadnici gardijske brigade, ovdje konkretno druge gardijske brigade, su pokazali izuzetno visok profesionalizam, izuzetno veliku stegu prema dodijeljenim zadaćama. To se ostalom vidi i po jednom krajnje civiliziranom odnosu prema objektima koji se nalaze na prostoru Glamoča i koji su nedirnuti izuzev objekata koji su sigurno pretrpjeli određena razaranja usred borbenih djelovanja. Oduševljenje kod mene, kod mojih boraca, zato riječi nema. Ovo je jedna pravoslavna crkva malo prije ulaza u Glamoč. A ovo je druga pravoslavna crkva u središtu Glamoča. Čuvaju hrvatski policajac. Ovo se zaista mora reći. Pogledajte kako izgleda katolička crkva Svetog Ilije u Glamoču. A na ovome mjestu prije 4 godine stajala je prekrasna džamija, koju su četnici potpuno srušili. U Glamoču i susret s grupom Bošnjaka muslimana koji su se uputili prema novoj policijskoj postaji. Na naše pitanje gdje su sposobni odrasli muškarci, jedna žena odgovara. Muž mi je nadzor otprao da je kopa rovove. Da kako svi Hrvati su protjerani iz Glamoča, ali danas se vratio jedan u odjeći hrvatskog policajca. Posle 4 godine presretan sam što smo došli i konačno zauzeli naš Glamoč. Na povratku iz Glamoča susrećemo grupu vojnika u slavljeničkom raspoloženju. Neka zaslužili su. A nekoliko metara dalje njihove kolege uklanjaju mine jer su i četnici odista posijali svuda. A ako bi trebalo nešto i zaključiti, onda se ne smije zaobići sljedeće. Zauzimanjem Glamoča najviše su dobili stanovnici susjednog Livna, u kojem se danas, nakon pune 4 godine, oglasila sirena za prestanak opće opasnosti. Više neće biti četničkih projektila s glamočkog područja. I vrijeme je, kažu Livnjaci. Tako su danas u 9 sati postrojbe Hrvatskog vijeća obrane ušle u Glamoč, ostvarajući svoju najveću pobjedu u Domovinskom ratu. Zauzimanje Glamoča uz ostalo najvažnije je za stanovnike susjedne livanjske općine, kojima je danas nakon 4 pune godine sirena najavila prestanak opće opasnosti. Neće dakle biti više četničkih projektila s Kujače, Slovinja ili pak Golije po Livnu. Vojnici pobjednici govore za emisiju Slikom na sliku. Mi smo sposobni više, dalje i jače. Ušli smo u povijest, idemo dalje. Mislim da pri oslobađanju naših teritorija i dalje neće biti nekih velikih problema i za to smo i dalje spremni. Ja mislim da je ovo samo jedno dešava u povijesti. Ovo je najveći uspjeh HVO-a do sad u Domovinskom ratu. Osjeća se odlično i svaki Hrvat se osjeća odlično jer ovo se dugo čekalo. Šta nam možete reći u ovome trenutku? Pa sigurno sam zadovoljan sa prije svega sveukupnim odnosom naših vojnika, posebno naših pripadnika gardijske brigade u izvođenju ovih aktivnosti na oslobađanju okupiranih prostora. I u svakom slučaju naši pripadnici gardijske brigade, ovdje konkretno druge gardijske brigade, su pokazali izuzetno visok profesionalizam, izuzetno veliku stegu prema dodijeljenim zadaćama. To se ostalom vidi i po jednom krajnje civiliziranom odnosu prema objektima koji se nalaze na prostoru Glamoča i koji su nedirnuti izuzev objekata koji su sigurno pretrpjeli određena razaranja usred borbenih djelovanja. Prema tome, ovdje bih istakao jedan krajnje odgovoran i savjestan i stegovni odnos naših vojnika. Kako se vi osobno kao čovjek osjećate u ovim trenucima pobjede? Oduševljenje kod mene, kod mojih boraca, zato riječi nema. Vidite na licima mojih boraca, na meni sreća, oduševljenje za jedan uspjeh, za jednu žrtvu nakon 4-5 dana neprospavanih noći u borbi
Odmah nakon ulaska hrvatskih snaga u Glamoču je utemeljena policijska postaja, dakako i na njoj hrvatska zastava. U skladištu dosadašnje stanice milicije veliki je ratni plijen u oružju i streljivu. Četnici ga, naime, nisu imali vremena odnijeti. Među hrvatskim policajcima susrećemo i jednog rođenog Glamočaka, Jozu Barišića. Posle 4 godine presretan sam što smo došli i konačno zauzeli naš Glamoč. Jednog hrvatskog policajca zatičemo i pokraj nedirnute pravoslavne crkve u središtu Glamoča. Čuvaju da takva i ostane. Po zapovjedima koje smo dobili po uputama ne smije se dozvoliti da dođe do oštećenja vjerskih i drugih objekata, jer mi, hrvatski narod kao civiliziran narod, neće dozvoliti, kao što je srpski narod rušio naše crkve i objekte, mi to nećemo dozvoliti da se dogodi sa njihovim crkvama. Ovo se zaista mora reći. Pogledajte kako izgleda katolička crkva Svetog Ilije u Glamoču. Ista sudba zadesila je i džamiju. Evo šta o tome kaže Bošnjak musliman. Ovo su oni srušili 92. odmah na početku rata. Minirali su je i srušili. I ovaj su materijal izvezli, sav drugi su navezli, evo vidite kako je ovo sad. Tako i crkvu gore, katoličku. To je sve bilo te godine, odmah na početku rata. U središtu Glamoča danas i susret s Bošnjacima muslimanima koji tvrde da su dolazak postrojbi Hrvatskog vijeća obrane doživjeli kao dar, kao konačni dolazak slobode. Evo i njihovi kazivanja o takozvanom suživotu sa četnicima. Možemo mi je nadzor otprao da kopa rovove. On je defektno, mislim, nesposoban je. Došla trojica, njega su uhvatili da ga tuku i radili, tukli, a mene su uzeo me jedan ovako za ruku, a u drugoj nosio čakiju. I po ovome u podrum da me sigurno zakolje i siluje. Ja sam mu se otela i zapomagala sam, ni da cijelu ulicu sletla, vikala pomagajte braćo, rekao čovjeka mene hoće da zakolju. Sat i po ga tukli, niko nije htio prići. Na povratku iz Glamoča snimili smo i ovo. Domaćini su toliko, dakle, vjerovali četničkoj promidžbi, da su do samog odlaska bili uvjereni da njihovi četnici nikada neće dati vjetra petama. Isto se može reći i za vlasnike stoke koja luta prostranstvima Glamočkog polja. Hoće li Srbi konačno shvatiti da će samo njima i nikome drugome biti loše ako četničku promidžbu i dalje budu uzimali kao novo za gotovo?